Policija je noćas oko 4 sata zaprimila dojavu o strancu koji udara po vratima upravo na adresi koju ste spomenuli. Izlaskom na mjesto događaja ta je dojava i potvrđena. Utvrđeno je da se radi o 44-godišnjem državljaninu Velike Britanije za kojeg je alkotestom utvrđeno da je bio pod utjecajem alkohola od 1,36 grama po kilogramu. On je doveden u prostorije policijske postaje Dubrovnik, u tijeku je kriminalističko istraživanje i ono što za sada možemo svakako reći da je utvrđeno kako nije bilo izravne namjere za oštećenjem, već je stranac u stvari zabunom mislio da se radi o njegovom smještajnom objektu i pokušavaju u stvari ući samo u prostor za kojeg je mislio da je njegov apartman. Isto tako stranac se obvezao podmiriti troškove oštećenja i onda kada on te troškove uistinu i podmiri, bit će pušten.